pozvati predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Krota, koji je bio u Ikici, on pravi se dobro posjeći. Meni je jedna čast, kako smo novi klub, da nas je posjetio malo klubova, doživi tako čast da posjeti predsjednik i tako, pogotovo u ovom našem stvaranju, naš klub. Pa evo, profesor se obratiti sa par riječi, tu je i Hrvatska, to je i Vinkovačka televizija koja će to medijski sve propratiti. Pa ćemo danas moraviti. Stajite, ti ovdje! I presudno je da mi na neki način razumijemo da je tekmo do takav
tekmovnu zajednicu koju gradimo u tekmovnu savez, koji će nama dati priliku da se mi od vremena do vremena okrupavamo. Pa koji put dobiješ, koji put kad gubiš, naravno dobiješ onda kad si nešto bolje. A kad je neko drugi bolje, stisneš tom protivniku ruku i uvidjeliš drugom prilikom, nema drugo razini imaš je bolje. Vidim da vas ima ovdje ono kakve prilike, ono početnika koji ste već prvo izvijekom su mogla puta vidjeti na treningu, nemate još uzbrenu uniformu i odoru koji bi kao broj za dobo, neki imaju još bijele koja sebe, neko će polako preko žustoga, zelenog, plavog, crvenoga, crne koja sebe, i ja se nadam da će tek onda ovo privati, ovo je veliki dvorani, u podršci svih sumještana nas, ali podršci svih nas iz Hrvatske koji nas ima recimo danas, ako bi otvorili sve do rane i došli danas na trening, jedno 15.000 ljudi redovito bjegla po tog jednog godina. A 4.000 vas je registrirano kao sportaša. Dakle, oni koji izlaze na natjecanje, koji na sebe preuzmu vreme, da će svojom, na neki način, zalaganjem i borbom pronijeti ime Privlake, Otoka, Slavonije, da vam neđe u uvište razine. A ja ću se jako veseliti kad neko od vas bude i član juniorske kadetske nacionalne vrste, pa da ga povedemo na evropske svjetske trenere. Ja vam želim da kroz vježbanje tekvondoa sačuvate svoje samopouzdanje, da unaprijedite svoje zdravlje, ono što ne vam je da se prepoznamo i da možda kada smatramo da možemo pomoći i da trebamo pomoć, da slobodno jedan drugoga nazovemo i kao prijatelji podijelimo knjige, da podijelimo neku podršku i da gradimo jedan novi, dobar svijet u kojem ćemo živjeti. Ja sam trener iz Kristina, neobično mi je drago da sam njihov prof danas, ne znam da stvarim na gospodinu. Evo, može još jedan. Čredi! Stajte, Kjonge! Kjonge! Sa koji je stigao ovdje u Slavoniju, kojim ciljem, kojim povodom? Pa gledajte, mi smo imali priliku kao predavači na stručnom studiju da predavati ovdje trenere i gradnje sportova iz ove regije, tu je sada, ja mislim, na ovom jednom procesu kandidata, kandidati iz Osijeka i Vinkovaca, za prvi put ste nas to održavao vi. Slušači prošlo prije kazali da ovdje u Privlaci djeluje jedan novi tekovno klub, i da li pitali su mi da li imao priliku da treba otići kod. Dakle, mene je jedna posebna čast, je Hrvatski tekmovni savez koji sada otprilike broj 140 klubova na neki način smatra dobro došlim, ako postoji kapacitet da se taj tekmovno razvija i drugim dijelovima da nisu djelovi. Prvo sam da recimo kroz aktivnosti tekmovni klubo otprilike su lega iz Hrvatski tekmovni kao sekcija, da su prijačali da imaju podišku općine nadamo da će i pojedinci iz manjih sredina kao što su ove se afirmirati u tekmovanju. Nama je posebno drago i čast da ostvari i ovo mjesto iz kojega je naš Mirko Filipović. On je recimo svjetski poznata osoba i u tekmovanju u svijetu. Kad se spominje borbački sportovi generalno, svi znaju za Pro Cupa, a nama je neobično drago da je on ostvari trenirati u tekmovanju i da je on neki način podrška ovom klubu. Mi ćemo u svakom slučaju kao tekmovanju savjet i kao ove institucije, kao pojedinci, jedni drugima uzajamo u Tekmovno savjez i tekmovno sport u Hrvatskoj nešto dario, ali mogu je radosno pojednuti, sjetimo se Pekinga. I u tom kontekstu možda ide najava sa London ove godine, gdje također imamo snaga. Gledajte, mi imamo ovo široku aktivnost u koju postu potižimo. Možda ja ću vam ovo ostaviti pokazati. Ovo je jedan letak koji nama služi kao jedna predstava za
eventualno sada dobivanje sljedećeg svjetskog prvenstva koje bi se održalo 2013. godine, u konkurenciji su Meksiko i Hrvatska i upravni odbor Svjetske tekvondo federacije će donijeti odluku 2.4. na svojoj sjednici uoči svjetskog juniorskog prvenstva. London nam je jedno posebno stvari značajna sada točka, jer imamo plasirane dvije natjecateljice, to su sestre Ana i Lucija Zaninović, koje važe i glase kao jedan od najviših konkurenata za medalje. Mi ćemo se naravno veseliti sa svim onim što u stvari ostvarimo na tom natjecanju i spremit ćemo se, ja se nadam, i za sljedeće olimpijske igre 2016. 2016. to su u stvari igre na kojima će možda nastupiti neki od današnjih juniora, a ako tek onda bude, a planira se da bude i 2020. na olimpijadi, to znamo da neki 20. No, je li medalja u Londonu na vidiku, je li ona planirana? Gledajte, teško je sad reći, postoje želje i na neki način naravno to žele i sportaši, žele i treneri, žele i rukovodstvo saveza. Naravno, mi na neki način po procjeni kvalitete, obzirom da je Ana Zaninović svjetska prvakinja, ona je ozbiljni konkurent za najviša mjesta na tome i mi se iskreno nadamo i učinit ćemo sve da oni budu spremni za takav jedan poduhvat. Kažem još jedan puta, uspjeh je da smo se izplasirali. Uspjeh će biti naš nastup na olimpijadi, naravno ako će to biti na neki način okrunjeno medaljama, da ćemo biti predstavljeni. Ne sam kraljaš na poruka mladim privlačkim tekvondistima? Pa gledajte, ja doista ne samo privlačkim, nego hrvatskim tekvondo sportašima želim sve najbolje. Želim sve najbolje iz jednog osnova, jer se pokazalo da možda za razliku od nekih sportova gdje se to nije još dostiglo, hrvatski tekvondo savez i tekvondo sportaši imaju šanse bez obzira da su dječaci ili djevojčice. I meni je neobično drago, evo ovom klubu koji ima puno dječaka i djevojaka, da oni imaju priliku trenirati tekvondo, pokazati svoj napredak u vještini, a isto tako se nadam da se to prepozna u njihovoj školskoj sredini, jer to su ujedno i najbolji đaci. Uistinu kako gledam, pa procjenjujem, pa jednostavno to su mi najdraži đaci vaše škole. Mada, kažem, svi đaci vaših škola ovdje u osnovne škole su vrlo vrijedni, oni se natječu u drugim sportovima, ja njima doista želim. Ono što su stvari već iskusili drugi. Tu podršku kad oni budu tehnički dobri, ako će doći do nacionalne vrste, biti će na međunarodnom programu, a do tada ćemo se sretiti na prvenstvu države, na koje ja čestim. Hvala im. Od ovih starijih pokušavamo se ubaciti seniore u reprezentaciju, da imamo 2-3 reprezentativca i to bi nam bilo plan, ne za ovu, već za sljedeću. Ovako na prvi pogled imali potencijal? Imali. Sada smo bili u subotu, bili u Osijeku od 17 početaka, ja imali smo 13 medalja. I dva pekara, prvi mjesto u seniorima i drugo mjesto u januari. Borbeni duh je dobar, ovdje privlači, znamo po što kako. Da, zato smo i, evo, mislim da je ime i dobro, i on je bio odušenjen kad smo ga pitali da se nosi nismo htjeli sami, da smo ga pitali, kaže on, njemu je drago da se neko sjetio, da njegovo ime nosi i on se zadovoljan i rekao čim bude mogao da će nam doći posjetiti, posjetiti se i malo trenirati. Hvala lijepo sve. Martin Bilić, predsjednik Novosti, za početak, otkud ideja za osnivanje ovog kluba? Pa ideja je dugo vremena bila s nama, djeca iz Privlake koja su trenirala 4-5 godina već pri klubu Tekvondo Otok. Djeca je jako puno bilo zainteresirano, jednostavno smo osjetili potrebu i općina i škola da pokapi, otkud to je. Cijela županija i cijela država zna se to zapa i da protječa iz druga stvarno. Morali ste ipak mogu kako bi rekao organizacije imena, bili ste kontaktima s Mirkom i Hladom. Da, s Mirkom smo razgovarali u više navrata, Mirko je dao dobro podršku, on rekao je da će pomoći, idejama se jako svidjela i rekao je da će biti on prisutno u trenutima i ovako, tako bude nekala karijera koja je još, sad ne znamo gdje je, da li je stala, da li će nastaviti, ali rekao da će još više vremena posvetiti Privlak i tako da.
postoji ovdje tradicija taekwondo? Pa postojala je još davno, prije 15-ak godina, iza rata, čak i prije rata ima neki informacija da postoji, tako da tradicija postoji. Vidimo, ima interes. Interes je jako dobro. Međutim, prostor nam je relativno skučen, tako da ne možemo u ovom momentu se prihvatiti što je bilo. Za početak sasvim postavljam broj i eto, vidimo, naglašimo rad, ne rad, volji moment. Pa, vidimo sami. Jedan mali, yeah. Jedan mala usmjena pa tamo negdje, u zavez ostavite negdje, u ladici negdje, gdje je bilo jednog dana. Pa gledajte, ja sam majstor u tom skupa, bar sam tako prekodan. Hvala i na svemu, i na tali, hvala. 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 Najljepše hvala, evo vidimo se sve dobro. Hvala, doviđenje. Nadam se.